Znači auti na svoja mjesta? Diana, molim te, nemoj me iznevjeriti. Smajlik, ne brini se, obećavam da ću pobijediti. Diana, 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 pražiti staciju. Moći ćemo da je cilj tamo gdje ispalimo vatromet. Na svoje mjesta? Na mjesta idemo! Diana! Dima, nećeš sada uloviti ni mene, ni moju malinu. Nikada! Ne razumijem zašto Dijana vozi tako brzo. E pa Dijana, ovaj put mi nećeš pobjeći. Što, Dima, ne možeš me uloviti? Precijenjuješ svoj auto. Zvezdo Repatice, hajde, nemoj mi iznevjeriti. Ovo je najvažnija utrka u mom životu. Idemo, hajde, bebo, gaz, gaz! Što? Ovo ne može biti istina! Hajde, bebo, hajde! Dima, o ne! Dijana, zvijezda Repatica me nije izdala. Sada ćeš biti sa mnom. Brzi su! Dijana! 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 Dima! Dima! Dima je prebrz! Dima! Dima! Da! Da, Dijana!